Dječja folklorna sekcija Kulturno-umjetničke udruge Zasadbreg osnovana je 2001. godine. Danas okuplja 20 djece u dobi od 6 do 13 godina. Danas sudjeluju na svim važnim događajima u općini i u svom mjestu. Također su vrlo aktivni i u maškarskoj sekciji. Nastupili su na svim smotrama dječjeg folklornog stvaralaštva u Maloj Subotici, kao i na svim dječjim smotrama međimurskih opetki u Svetom Martinu na Podiju. Od samog početka održavanja navedenih smotri, dječja folklorna sekcija nastupila je na svim većim smotrama divne, lijepe naše, pa i izvan granica, Sloveniji i Austriji. Pjevanju, plesu i starim igrama podučava ih već niz godina voditeljica Barbara Đurko. Folkloraše na nastupima prati tamburaška sekcija Kulturno-umjetničke udruge Zasadbreg pod vodstvom profesora Miroslava Novaka. Danas će izvesti prvo leto služi, brojalicu u Zdencu su žabe, igru Jele trdi most, Buj buj zelce, Mali brate Civo, Čuksa je oženil, Roberca je žanil. Sejala je baba
djeluje od 1996. godine i jedno je od najvećih hrvatskih društava u Sloveniji. Osnovni cilj društva i njegovih 9 skupina je upoznavanje i čuvanje kulturne baštine i tradicije s područja Hrvatske, a posebno Međimurja, međusobno druženje i djelovanje na kulturnom, društvenom i sportskom području. Tako se članovi društva kroz programe svojih skupina trude sačuvati hrvatski jezik i međimursko narječje. Članovi dječje folklorne skupine Žabice, koji će sada nastupiti kroz pjesmu, pleski, pivo, petadone, prikazavaju vlastne kulturne baštine njihovih roditelja, baka i djedova. Spomenimo da društvo gaji prijateljske odnose s Kudom Donji Vidovec, te međusobno surađuju i imaju zajedničke nastupe. Mali folkloraši će se predstaviti pjesmama Raca plava po travi i Klinčet stoji pod oblokom, a plesat će i plesove na međimurske pjesme Igrajte nam jaka, a putoj društvoj zemlji i Žena ide na ulici. Voditeljica folkloraša je Maja Hohnet-Šimović.